Pred oko 2000 gledatelja po oblačnom vremenu Osijek je u gradskom vrtu dočekao Lokomotivu. Domaći strateg Zoran Zekić ušao je u ovaj dvoboj bez Hentija i Janže, kao i bez Bočkaja koji nema pravo nastupa zbog suspenzije. Osijek je ušao u ovaj dvoboj nakon poraza i remija u posljednje dvije utakmice i nadao se prekinuti taj niz pobjedom protiv Lokomotive u kojoj nije bilo Jakića, Ivanušeca i Kneževića. Lokomotiva također u proljetnom dijelu ima jednu pobjedu i to u prvom susretu protiv Intera. Nakon toga su zaredali s jednim porazom i tri remija. Osijek je ušao bolje u ovaj dvoboj i prvu priliku imao u 13. minuti kada je nakon pasa Marića na 5 metara čekao loptu Špoljarića, ali napadač Osijeka je promašio loptu i propala dobra prilika. Gosti odgovaraju 24. nakon kornera, ubacio je Kolinger, ponovno loptu u kazneni prostor, Datković puca pored gola. U 29. pokušaj Mađara Lasla Kleinheischlera koji je debitirao u ovom dvoboju sa 25 metara, njegov opasan udarac uspio je zaustaviti Grbić. U 37. nova dobra prilika za domaćine. Grgić je asistent, sa desetak metara puca pilj. Grbić još jednom dobro brani. I onda u posljednjim trenucima prvog poluvremena Lokomotiva dolazi u vodstvo nakon jednog brzog dolaska pred gol Osijeka i ubačaj u kazneni prostor. Malenica ruši uz Unija i sudac Vidolin pokazuje na bijelu točku. Majstorović je izvođač, mirno svladao Malenicu i Lokomotiva je povela 1-0. Do kraja prvog poluvremena još su domaćini pokušali u posljednjim trenucima, nakon ubačaja pilja Škorić puca preko gola. Lokomotiva otišla na odmor sa prednošću, ali su Osječani u drugom dijelu pritisnuli i u 60. minuti došli do izjednačenja nakon još jednog prekida i gužve u petercu. Marić je najspretniji pred golom i zabija za 1-1. To je 12. izgoditak Marića ove sezone, trenutno najbolji strijelac lige. Krenuo je Osijek u lov na još jedan zgoditak u 62. nakon ubačaja pilja Abazaj puca iz voleja, ali pored gola. I nakon tog pritiska Osijeka, Lokomotiva je zamalo postigla još jedan zgoditak. Nakon brzog dolaska pred gol Osijeka, u zoni namješta loptu Karačiću, njegov udarac pogađa gredu. U 83. nova prigoda za Osijek, lopa je asistenta sa ruba kaznenog prostora, puca Kleinheischler, ali preko gola. U 85. opet prijete gosti, ovaj put Karačić namješta priliku u Zuniju, njegov udarac je neprecizan. I u istoj minuti posljednja prava prilika u utakmici, Grgić je ubacio, iz volea puca Marić, ali ravno u gostujućeg vratara Grbića. Završilo je 1-1, četvrti uzastopni remi za Lokomotivu, koja u sljedećem kolu kod kuće dočekuje Slaven. Osijek gostuje na Rujevici kod Rijeke. Pa da, osjetila se stvarno jedna velika nervoza i pritisak u zraku kod obe ekipe, jer je stvarno bili jako bitni bodovi. Baš jedno pravo vruće gostovanje. Mislim da utakmica prvo poluvrijeme nije bila ugodna za gledanje, sa dosta grešaka. Poveli smo u pravo vrijeme, limitirali Osijeka na jednu, možda dvije šanse. Drugo poluvrijeme smo očekivali stvarno jedan pritisak sa strane Osijeka i nažalost iz jednog kornera primili gol. Pa, moram reći da si u pravu totalno nemoguća tvrda utakmica. Svi onako i mi sa nekim oprezom, naravno je Lokomotiva je podozit lopti nevjerojatno. Mislim, vjerojatno najbolje u ligi sa toliko brzih igrača, sa dovoljno upadanje iz drugog plana. Imali smo mi opet svoji šansi, jednostavno ne možemo ga zabiti. Prvi put su praktički preći centar i bio penal i zabili su gol. Tako da nije bilo lako, bilo je dosta onako
i nervoze, ali ne mogu za danas zamjeriti ništa svojim dečkima. Vidim puno pozitive. Vidim puno pozitive što smo dobili ovakvog igrača kao što je Karlov, koji je danas odigrao prvu, Laslo, koji je odigrao danas utakmicu. Nakon 3 mjeseca i još malo da se stabiliziramo, bit će to puno bolje.